Dvije masovne pucnjave u dva dana. Policija Half Moon Bay-a gradića južno od San Franciska saopćila je da je došlo do incidenta na dvije odvojene lokacije. Policajci su prvo poslani na farmu gljiva. Upon arrival, po dolasku policajci su otkrili 4 tijela sa ranama iz vatrenog oružja. Peta žrtva, također ranjena vatrenim oružjem, prebačena je u medicinski centar Stanford sa povredama opasnim za život. Uskoro su još 3 tijela pronađena u lokalnoj špediterskoj kompaniji. Jedan zvaničnik uprave okruga San Mateo izjavio je da je riječ o poljoprivrednim radnicima kineskog porijekla. Osumnjičeni je došao u policijsku stanicu kako bi se predao. Snimak pokazuje kako su ga policajci natjerali da legne na tlo i stavili mu lisice na ruke. Saopćeno je da su u njegovom vozilu pronašli poluautomatski pištolj. Motiv i dalje istražuju. Istragom je utvrđeno da je osumnjičeni Chan Li Zhao, 67-godišnji stanovnik Half Moon Bay-a. U 16.40 jedan policajac ga je locirao u vozilu na parkingu ispred stanice u Half Moon Bay-u. Odveden je u pritvor bez incidenta. Lokalni zvaničnici su puni gnjeva. Na posljedku, u ovoj zemlji je jednostavno previše oružja i to se mora promijeniti. Ovo nije prihvatljiv način na koji moderno društvo treba živjeti i funkcionisati. Dok su mediji prenosili vijest o novoj pucnjevi, u Monterey Parku blizu Los Angelesa mještani su se okupili kako bi odali počast ubijenim u plesnoj dvorani u subotu na večer. 11. žrtva jučer je preminula u bolnici. U obje pucnjave i osumnjičeni i ubijeni su azijskog porijekla. Sjedinjene Američke Države su jedina zemlja s više komada oružja u posjedu civila nego stanovnika. Davud Muminović, Al Jazeera.